Evo ovdje, jer imamo vruće i hitne vijesti o Dinamu iz Zagreba. Ono što se događa u klubu zasigurno će uzburkati strasti svakog navijača i potaknuti znati želju za više informacija. Ali prije nego što krenemo ravno na stvar, želim vas podsjetiti, ako se još niste pretplatili na naš kanal, sada je savršen trenutak da to učinite. Dakle, kliknite na gumb za pretplatu i ostanite u tijeku sa svime. Bilo je pravog uzbuđenja u Dinamu iz Zagreba ovog ljeta, ali do sada novi igrači nisu dali znakove da su spremni ojačati momčad. Primjetno je da su treneri Igor Bišćan i Sergej Jakirović povjerovali igračima s iskustvom u klubu prošle godine. Međutim, ne možemo ignorirati da kvaliteta nekih novaka, poput Mihajličenka i Bernaira, ostavlja mnogo želja. Osim toga, Mihajličenkov izljev bijesa nakon što je zamijenjen u utakmici protiv Osijeka sigurno ne pomaže njegovom odnosu s trenerom. Ali, pričekajte, ima više. Japanski igrač Kaneko gotovo da nije dobio pravu priliku, a Jakirović mora brzo procijeniti kakvog igrača ima u njemu. Od igrača koji su se vratili nakon posudbe, Emreli se istaknuo i čini se kao siguran izbor za ostatak sezone. Na kraju prijelaznog roka, Dinamo je pokazao agresivniji pristup dovodeći Vidovića, Halilovića, Esosu i Ademija u Maksimir. Gabriel Vidović, mladi napadač Bayerna i član Hrvatske U21 reprezentacije, mogao bi biti nova opcija na lijevom krilu. Tibor Halilović je iskusni blizni igrač, dok je Joaquin Sosa, 21, godišnji urugvajski branič, također na radaru. No, nijedan od njih nije ostvario značajne uspjehe prošle godine, što izaziva pitanja. I sada, glavna zagonetka, Bruno Petković. S njegovim ugovorom koji istječe, postoje neizvjesnosti oko njegove budućnosti. Dok klub tvrdi da je ugovor na stolu i čeka Potkovićev potpis, igrač i njegov zastupnik šute. Što se događa iza kulisa? Sirija oko dragulja Lokomotive, Luke Stojkovića i Lukasa Kačavende, također postaje napeta. Postupak je trajao duže nego što se očekivalo, a oba igrača su nedavno prošla kroz operacije. Što to znači za Dinamo iz Zagreba? Hoće li još uvijek preuzeti Kačavendin ugovor od Lokomotive? Sljedeći tjedni će biti presudni. Vau, ekipa, kakav preokret! Dinamo iz Zagreba prolazi kroz uzbudljive promjene i neočekivane izazove ovog ljeta. Pratite nas pažljivo kako ne biste propustili nijedno ažuriranje. Ako se još niste pretplatili na kanal, učinite to sada i pridružite se našoj strastvenoj zajednici Dinama. Hvala vam na gledanju i vidimo se idući put.